Subotičanku Ibolju Nađ Geler pre nekoliko dana napao je i izujedao čopor pasa na Mlečnoj pijaci. Ona ima dalekosežne zdravstvene posljedice i dobila je fobiju od pasa. Vidjela sam velikog nekog mešanca vučjaka da me ugriza za nogu. Ja kako koraknula nazad, uhvatio me za drugu nogu i ja već padala. Znači odmah pokrivala lice da mi ne bi lice razgrizli. I dok me on nije digao, znači samo taj film mi, znači nemam, znači tog momenta se tamo ne mogu sjećati. A kako kažu očevici i on, kažu nekih 4-5 kerova još bilo na mene. Psi lutalice se već godinama okupljaju oko Mlečne pijace i prave probleme građanima. Prodavci i zaposleni u okolnim preduzećima su se žalili nadležnima, ali bez uspeha. Ovdje sam ja slagao svoju robu unutra i samo sam čuo krik i 4 kera. Kad sam vidio, ona je bila srušena i ja sam potrčao, ja nisam razmišljao oko svoga života, jer sam vidio da je ona u opasnosti i onda kad sam stigao, samo sam jedan drugi glas dao i oni su se razbježali i ona je, veće noge su joj počeli da grizu, a još je bilo 4 kera. U javnom komunalnom preduzeću Čistoći i zelenilu kažu da su upoznati sa problemom, ali da dotični psi imaju vlasnika. Oni su izašli sa komunalnom inspekcijom na lice mesta i pse koji su hvatili smestili su u prihvatilište. Da naši hvatači izađu, psi se razbeže. Ti psi imaju vlasnike. To su lica koja njih hrane i koja njih drže na okupu. Normalno je da se ti psi skupljaju oko Mlečne pijace s obzirom da ima i ostataka hrane, a i ljudi ih sami hrane. Imali smo problem kada smo pokušali te pse da uhvatimo. U Subotici više nije vest da je pas ujeo čoveka jer se to prečesto događa. Nadležnima su ruke vezane akcijama Društva za zaštitu životinja koje štiti napuštene pse, što i treba da se radi, a da pri tome ne razmišljaju o strahu dece i građana koje su ti psi napali.